Vitezovi, moji oficiri, predaje vam uzdanicu moju, uzdanicu hrabru srpsku vojsku. Predajem je, ali da je čuvate po zenicu svojih očiju. Čuvajte je gdje je za čuvanje, ali gdje treba živjeti ili umreti, povedite smelo i odvažno, ko junaka slavnijeg predaka. Srpski vojnik neće žaliti mreti u ljutome boju za slobodu svoju. Oficiri, djeco moja draga, u običnom svakome redovu ne gledajte sebi počinjena, nego druga i brata rođena. A vi, braćo, generali moji, uzdanice srpskoga plemena, na vas, braćo vojskovođe dične, sve što srpski misli i osjeća, uprlo je sad poglede svoje. Jeste srpsko za vas bogomoli i za sreću srpskoga oružja. Živjela moja hrabra vojska, živjela moj mili srpski narod, živjela kraj, živjela kraj. Može,